Eksploziv u automobil policija je postavila za potrebe snimanja, no ovom brzinom policijski pas Rot pronašao bi i bilo koji drugi eksploziv na zadarskom aerodromu. Njegov radni dan svodi se na kontrolu cijelog područja aerodroma, uključujući i prtljagu. Zbog njega i njegovog vodiča, policijskog službenika Anđela Dražine, putnici koji ovuda prolaze su sigurni. Pa ljudi su neki malo začuđeni, to jest začuđeni pitaju zbog čega taj pas, koje su mu namjene, koje su mu sposobnosti, da li može napraviti, otkriti nešto i tako. U biti djeluje dosta pozitivno, ljudi se osjećaju puno sigurnije kad vidi da je prisutan službeni pas koji može odraditi puno toga dobro za sigurnost ove zračne luke. Šestogodišnji belgijski ovčar Rot pas je s diplomom i on i njegov vodič prošli su obuku u Zagrebu, a svake godine ponovno polažu ispit kako bi pokazali da Rot i dalje uspješno radi. Znači to je njegov odorak koji je ova moja službena odora. Mu je stavim da idemo raditi. A kad sam ja bez odore i on onda zna da se idemo igrati. No Rot je Anđelu i više od kolege. S njim odlazi kući član je njegove obitelji, a kad jednog dana ode u mirovinu, bit će isključivo njegov obiteljski pas. Ja mislim da je on previše vjeran jer toliko ima osjećaj, recimo kad sam ja slabe volje, da me on potiče ko recimo supruga da kaže pa ajde smiri se, bit će sve ok, tako i on mene pa dobro i hoće mi kazati dobro, bit će sve ok. Zadarska policija ima 5 službenih pasa i oni su pred našim kamerama demonstrirali svoje sposobnosti. Za vježbu bjegunac je izašao iz svog automobila, prate ga tragač Vemo i napadač Ken. Ovi njemački ovčari također su iznimno poslušni i uvježbani. 8-godišnji Vemo iznimno je uspješan u potragama za osobama koje su se udaljile, bilo da se radi o počiniteljima kaznenih djela ili nestalim osobama. Dokazuje to i nagrada MUP-a koju su prije 3 godine dobili on i njegov vodič. Mene najdraža je bila kad smo nestali osobu u Lukoranu, kad sam nestalu osobu pronašli nakon 24 sata, dosta je ledeno bilo, starija osoba je bila i što smo uspjeli spasiti na vrijeme. To mi je najdraže, radi obitelji mi je bilo posebno drago. Vemo je također kućni pas i član obitelji, za razliku od 7-godišnjeg Kena koji ostaje u postaji. Koristi se na nogometni utakmice i na javna okupljanja gdje se očekuje veći broj ljudi i može doći do narušavanja reda i mira. No svi službenici naglašavaju jedno, sa svojim 4-nožnim kolegama moraju vježbati svakodnevno, najvažnija je upornost i rad. No sve uloženo višestruko se vraća jer je njihova uloga u policiji nezamjenjiva. On jednostavno je toliko brzo mu zec ne može pobiti.